sam gladan i bos i potpuno sam. Nisam vjerovao da doći će dan kada ću reći da sam sretan ja i vidjeti svjetlo što na mene sja. Oh, mene sja, mene sja. I tako hodam i tražim i noć i dan. Došao sam do jednog raskršća, pruži mi ruke tada na slamu. U jednoj mu kruh, a u drugoj zvuk, drugoj zvuk, oh, drugoj zvuk. Kako sad, Bože moj, kako da budem svoj? Čovjek postane ljud kad trnje posut je put, a svaki korak je bol. Tada čuo sam glas koji donosi spas, koji kaže nam da kojim god putem da krenemo, djeca smo njegova. Od tada vjerujem ja, živim u njemu i znam, jer dao život je svoj da bi probudio se zauvijek u nama. Bio sam gladan i bos i potpuno sam, nisam vjerovao da doći će dan kada ću reći da sam sretan ja i vidjeti svjetlo što na mene sja, mene sja.